Dragi gledatelji, dobar vam dan i dobrodošli u emisiju Izlet Express. Emisiju u kojoj vas svaki tjedan vodimo na niz gastronomskih, kulturnih, ali i turističkih manifestacija. I ovoga puta pripremili smo vam mnoštvo zanimljivih priča, stoga udobno se smjestite, ostanite s nama u sljedećim minutama i pogledajte što smo vam pripremili u današnjoj emisiji. U ovo tjednom Izlet Expressu donosimo. Dijele se besplatni i zdravi obroci za obitelji pogođene potresom u Zagrebu. Puštamo vam edukativni film Hrvatske zmije otrovnice u cijelosti. Zbog epidemije koronavirusa neće se održati manifestacija posvećena bijeloj rodi u Donjoj Kupčini. Donosimo ti niz savjeta kako zadržati zdravo tijelo i zdrav duh. Interpretacijski centar Baštine Banovine ima etno sobu. Slijedi kratki pregled u našoj rubrici Dogodilo se. U ponedjeljak kreće hvalevrijedna humanitarna akcija u gradu Zagrebu u kojoj će se Zagrepčanima pogođenima potresom dijeliti besplatne zdrave obroke, nutritivno bogate i spremljene prema najvećim higijenskim standardima kako bi pritom štitila i zdravlje građana. Zagrebačka udruga Oaza udruga je koja po mnogo čemu nije nalik ostalima. Osim što se brine za očuvanje okoliša i promovira održivi razvoj, u ovim teškim vremenima odlučili su se pokrenuti akciju dijeljenja besplatnih obroka žrtvama zagrebačkog potresa. No humanim radom ova udruga bavi se ne samo sada, nego i od svojih samih početaka. Sav profit koji dolazi od ona usluga koje nudimo ide za dobrobit zajednice. Tako da radimo dodatne edukacije, koje tu imamo edukacijsko dvorani za mlade, za poticanje i društvenog poduzetništva i za poticanje mladih da razviju svoj kapacitet. I tako da jednostavno želimo sve to reinvestirati. Tako isto dijeljenje hrane potrebitima. Neprofitna organizacija je zapravo namijenjena da promovira i održivi razvoj, da pomogne mladima da postanu nosioci budućnosti. S akcijom dijeljenja besplatnih obroka kreću početkom sljedećega tjedna. Odlučili smo se sad uslijed ove cijele krizne situacije sa potresom u Zagrebu i zbog zatvaranja restorana i što ljudi jednostavno neki su izgubili poslove, da na neki način uveselimo ljude, jer to je naša smisao i cilj, i da promoviramo i također i zdravi stil života, tako da smo odlučili pokrenuti taj dio distribucije hrane najpotrebitijima. Krećemo zapravo sa samom distribucijom od ponedjeljka. Svu energiju koju bi inače uložili u rad u restoranu, smještenom u samom centru Zagreba, odlučili su preusmjeriti na distribuciju besplatnih obroka. Hrana će biti bogata, nutritivna i nudit ćemo cijeli dnevni meni koji inače mi nudimo tu u restoranu. I za početak ćemo sa našim sredstvima, znači prva dva tjedna, osigurati za 100 najpotrebitijih dnevno, a onda smo još također otvorili crowdfunding kampanju ako se i drugi građani žele uključiti da sa isto doprinesu financijski, da možemo još proširiti naše djelovanje koliko god bude ova kriza trajala. A prijaviti se za besplatni obrok je lagano. Potrebiti se mogu javiti svakako preko obrasca koji će biti na internetu, na našoj kampanji, mogu ga ispuniti jer bit će puno prijava, ja vjerujem, pa onda da možemo to lagano isprocesuirati, a oni koji možda ne mogu tu mogućnost mogu nam se obratiti na email foodforlife@joyful-kitchen.com. Također, udruga će pri pripremi obroka paziti i na njihovu nutritivnu kvalitetu. Pa evo, mi zbog održivog razvoja se trudimo da sve bude, da budu zdrave namirnice, da budu koliko god može domaće proizvodnje, i kuhamo s ljubavlju, pripremamo sve to za naše korisnike. Kako udruga Oaza pri baratanju hranom, a posebno u ovim vremenima, pribjegava visokim higijenskim standardima, svakome tko se prijavi, hrana će biti dostavljena u sigurnim pakiranjima od strane njihovih dostavljača. Zoološki vrt u Zagrebu zbog trenutne epidemiološke situacije zatvoren je za sve posjetitelje. Kako ljubitelji životinja ne bi ostali zakinuti, Zagrebački zoološki vrt svakog će dana na svojim mrežnim stranicama i društvenim mrežama objavljivati edukativne filmove. Zagrebački zoološki vrt odlučio je putem svoje web stranice i društvenih mreža podijeliti niz edukativnih filmova iz životinjskog svijeta. Tema svakog filma bit će određena životinjska vrsta čiji predstavnici žive u vrtu. Hrvatske zmije otrovnice je naziv prvog filma kojeg vam donosimo u cijelosti. U Hrvatskoj postoji 15 vrsta zmija, od kojih su samo 3 otrovne, polsko križu kraj planinski žutokrug, a ostalih 12 vrsta su neotrovne i bezopasne za ljude. Najpoznatiji otrovnik u Hrvatskoj je poskok, koji ujedno ima i najveću rasprostranjenost u Hrvatskoj. Kao vrsta vezan je uz staništa koja imaju puno sunca,
dosta kamena i neke manje površinske vegetacije. Prisutan je kako u obalnom području, tako i u planinskom i kontinentalnom dijelu Hrvatske. Čak recimo u Zagrebu postoje određene populacije na nekim mjestima koji su na rubnim područjima grada gdje su populacije dalje vrlo guste. On rijetko ulazi u recimo nekakav konflikt s čovjekom, makar je vrsta koja u principu je vrlo topoljubna, pa se iz tog razloga dosta sunča, dosta eksponirano živi i u principu se ne boje ljudi jer je, ajmo reći, ljena i troma vrsta, pa iz tog razloga ga ljudi često vide. Njegov otrov je svakako nije za pocijeniti i ukoliko dođe do nekog ugriza potrebno je potražiti pomoć liječnika, ali isto tako ne treba paničariti iz razloga što liječnici naši znaju što rade i u principu nema neke životne ugroze ukoliko se reagira na vrijeme i po nekim pravilima. Ono što je bitno za naglasiti je da to nije agresivna vrsta koja ne napada ljude i njegova karakteristika je onaj prepoznatljivi roščić na vrhu nosa preko čega se on vrlo lako prepoznaje. Sljedeća otrovna zmija je riđavka, ona je više manje vezana uz nekakva travnata staništa i vlažnija područja, kako nizinskog, tako planinskog dijela. Njezin otrov je prilično jaka, ali obzirom da zmija, odnosno vrsta, nije pretjerano velika, nema veliku količinu otrova. Također je naravno u slučaju ugriza potrebno potražiti liječničku pomoć. Kao vrsta je isto prilično široko rasprostranjena, ali nije živi puno skrovitije od poskoka, pa ljudi često nisu ni svjesni da na području gdje se kreću žive riđavke. Treća i najmanja naša otrovna vrsta je planinski žutokruk. Ona živi na staništima iznad 900 metara nadmorske visine, primarno na području Velebita, na livadnim recimo staništima južne ekspozicije, gdje moraju biti određene travne površine određenog travnatog sastava na kojima ona može preživljavati. Obzirom da živi na tako visokim nadmorskim visinama, rijetko je u konfliktu sa ljudima i zato je najmanje poznata i najmanje istražena vrsta, jer jednostavno je teško uočljiva obzirom da je prilično malena i veliki broj ljudi izbjegava takvo područje, pa u principu nije mogućnosti doći. Edukativni film o novoj životinjskoj vrsti čiji predstavnici borave u zagrebačkom zoološkom vrtu Maksimir pogledajte u idućem izdanju emisije Izlet Ekspres. Zbog epidemije koronavirusa neće se održati uskrsne dječje radionice u zavičajnome muzeju u Donjoj Kupčini i uskrsni sajam u Pisarovini. Neće se održati ni proljetne turističke priredbe posvećene Bijeloj rodi Pokuplja u Donjoj Kupčini. Epidemija koronavirusa poremetila je i planove Pisarovinske turističke zajednice koji se odnose na manifestacije posvećene Bijeloj rodi Pokuplja u Donjoj Kupčini i Uskrsu. A rode su već stigle u Donju Kupčinu, selo s najvećim brojem gnijezda ovih zaštićenih ptica u Zagrebačkoj županiji. Inače rode dolaze sredinom ožujka i ja sam ih ove godine i vidjela u to vrijeme, međutim u susjednom selu su rekli da su rode došle već u drugoj polovici veljače. One već hodaju, traže hranu oko kuća i vrlo su druželjubive, moglo bi se reći. Rode su postale zaštitni znak Donje Kupčine i općine Pisarovine. Uz njih je vezan i turizam na ovom području uz rijeku Kupu. Puno nam znači, uvijek se veselimo, one su znak dolaska proljeća i buđenja prirode i vrlo se radujemo kad nam se vraćaju i kad vidimo da popravljaju svoja gnijezda, potom leže u gnijezdu na jajima. A evo ove godine nekako je manja pozornost na njima, ali nadam se da ćemo se i njima moći posvetiti i ove godine kao što to radimo i prošlih godina. Naime, u proljeće ili u rujnu, zavisi od godine do godine, imamo biciklijadu koja se zove Put Bijele rode, koja inače kreće sa trga Stjepana Radića u Pisarovini i dolazi se ovdje cilj ispred zavičajnog muzeja Donja Kupčina. Uglavnom su nastanile gnijezda u kojima su bile i ranijih godina i, što je zanimljivo, najviše uz državnu cestu koja vodi lijevom obalom Kupe od Pisarovine prema Karlovcu. Kupčina je
selo sa najvećim brojem roda u Zagrebačkoj županiji uz Zdenčinu, koja također ima dosta velik broj gnijezda. Negdje ima preko 30 gnijezda na krovovima kuća, na stupovima električnim i na gospodarskim zgradama. Može se u nekom dvorištu naći i po 2-3 gnijezda. Ovogodišnje turističke planove vezane uz rode i njihovu zaštitu remeti, a najvjerojatnije i ukida epidemija koronavirusa. Prošle godine smo imali radionice u izrade gnijezda, to se može vidjeti ovdje iza mene. Djeca su obojila ove rode i napravila gnijezda. Imamo ih još nekoliko u muzeju manjih sa jajima, tako da smo imali bogat sadržaj posvećen rodama, a ove godine ćemo vidjeti kada ćemo moći nešto organizirati. Zbog preventive zaraze koronavirusom, turistička zajednica otkazala je dječju radionicu cvijeća u Donjoj Kupčini i uskrsni sajam u Pisarovini. U Izlet Ekspresu svakog vam tjedna najavljujemo manifestacije koje slijede. Stoga u rubrici Idi pa vidi pogledajte koje zanimljive događaje možete posjetiti. Aktivna Hrvatska vodeći je sportsko-edukativni projekt u Hrvatskoj koji vam donosi niz vježbi i savjeta kako bi opustili tijelo nakon nakupljenog stresa zbog koronavirusa i potresa u Zagrebu. U projektu sudjeluju stručnjaci iz Kinezijološkog fakulteta, nutricionisti i kuhari. U posljednje vrijeme odvile su se situacije koje su utjecale stresno na naše tijelo. Stručni tim iz projekta Aktivna Hrvatska svakog vam tjedna na svojim kanalima predlaže savjete i vježbe koji će vam pomoći da ostanete zdravog tijela i duha u vremenu kada nam je kretanje ograničeno. Prema nekim znanstvenim istraživanjima, tjelesna aktivnost i tjelesno vježbanje definitivno vrhunski pozitivno djeluju na naš mentalni status, zato i volimo reći da svaki trening nije samo trening fizičkog karaktera, odnosno tjelesnih kapaciteta, nego i mentalni rad, odnosno neki oblik mentalnog napora. Definitivno da može utjecati dobro s aspekta hormonalne aktivnosti. Znamo često onaj osjećaj poslije treninga, kako se jako dobro osjećamo. Definitivno, pozitivna energija. Sigurno, da. Zbog dopamina i serotonina, odnosno hormona sreće, koji se jako dobro luče tijekom treninga i nakon nekog oblika tjelesne aktivnosti, odnosno tjelesnog vježbanja. Vježbanje pozitivno utječe na naš živčani hormonalni sustav. Trener Patrik Kramarić pod vodstvom predavača na Kineziološkom fakultetu Marina Dadića pokazuje vježbe kojima možemo pozitivno utjecati na psihofizičko zdravlje. Na početku je najbitnije probuditi mišićni i lokomotorni sustav pomoću vježbe Jumping Jacks, nakon toga nastaviti tjelovježbu s vježbama kratki trbušnjak s koljenima prema gore, bočni plank, mali most, split čučan, mountain climber i čučan skok. Nutricionistica Carmen Matković-Melki dala je zanimljive savjete za zdravu prehranu i jednostavnu pripremu namirnica kod kuće. Što se tiče pripreme smuti napitaka kod kuće, vrlo je važno razmišljati racionalno. U ovom trenutku je bitno ne bacati hranu i često puta neke namirnice koje bi zaboravili ili ne bi konzumirali možemo zgodno staviti u blender i smiksati zajedno. Tako da kad gradimo kombinacije recepte za smuti, dobro je imati uvijek nekakvu voćnu bazu omiljenih nam okusa od naranče, limuna, banane, jabuke i kruške. Dakle, bilo što od tih namirnica što možemo naći u frižideru. Sljedeće su nam tu svakako tamno zeleno povrće koje nam daje izvor vlakana i antioksidansa. Možemo razmišljati itekako o začinima. Njih najčešće imamo kod kuće i oni nam mogu promijeniti potpunosti i funkcionalnost soka, dakle dati određeni benefit u zdravstvenom smislu, a i mogu nam promijeniti nekakav okus i aromu i time malo sve skupa baš doslovce začiniti. Još je jedna vrlo bitna komponenta, masnoće. Orašasti plodovi, sjemenke, maslinovo ulje u minimalnim količinama neće pokvariti okus, nego će zapravo istaknuti arome samog smuti napitka i izvući veću iskoristivost visoko vrijednih vitamina koji nam se nalaze u tom napitku. Tijekom samoizolacije možemo se osjećati usamljeno i u nama se može razviti osjećaj tjeskobe. Tjeskoba ako dugo traje nosi sa sobom i niz drugih negativnih ponašanja koji mogu loše utjecati na naše zdravlje. Mi se osjećamo tjeskobno kada imamo osjećaj gubitka kontrole, kad ne upravljamo svojom svakodnevicom, pa u ovoj evo sad situaciji ono što možemo napraviti je stvoriti jedan malo ipak bolji dojam kontrole, tako da napravimo dnevni, tjedni raspored, postavimo neke ciljeve, organiziramo svoje vrijeme na najbolji mogući način. Na taj način
način ćemo zapravo dobro kontrolirati dan, dobro kontrolirati svoje vrijeme i jednim dijelom ćemo dobro kontrolirati svoje emocije. Kako bi ostali umno i tjelesno zdravi za vrijeme samoizolacije, najbitniji je balans zdrave prehrane, tjelesnih aktivnosti i komunikacije sa svojim bližnjima. Iskoristite ovo vrijeme konstruktivno, razmislite o ciljevima i akcijama na tjednoj bazi i djelujte u skladu s mogućnostima. Konferencija One Day koja je trebala biti održana u Kongresnom centru Zagrebu odgođena je. Konferencija koja je važna za turistički sektor odgođena je prema uputama Nacionalnog civilnog stožera zbog prevencije koronavirusa. Sukladno trenutnoj situaciji konferencija One Day planira se održati u mjesecu studenom, no o svemu će javnost biti pravovremeno obaviještena. Caritas je u suradnji s navijačkom skupinom Bad Blue Boys pokrenuo pučku kuhinju. U Retkovcu je otvorena Caritasova pučka kuhinja kako najpotrebitiji građani ne bi ostali bez toplog obroka. Obrok se služi svakog dana između 11 i 13 sati. Volonteri koji sudjeluju u pripremi i podjeli hrane su tete iz vrtića i škola. Ukoliko poznajete nekoga kome je potreban topli obrok, uputite ga na adresu Avenija Dubrava 214. Interpretacijski centar Baštine Banovine bogati je za etnosobu. Naime, etnosoba koja je sada dio izložbenog postava centra nastala je kao dio izložbe Ajde curo pokaži svoje ruvo. Ukoliko nakon isteka restrikcije zabrane napuštanja mjesta prebivališta planirate u Petrinju, Interpretacijski centar Baštine Banovina ustanova je koju vrijedi posjetiti. Jedinstvena etnosoba koja krasi Interpretacijski centar Baštine Banovine, ustanovu u kulturi koja je osnivač Sisačko-moslavačke županija, a koja svoj prostor ima u Petrinji, predstavlja i pokazuje što je ruvo i koje značenje ima. Postav smo uredili u suradnji sa kulturno-umjetničkom društvom Čuntićanka iz Hrvatskog Čuntića, s kojima smo izdali prošle godine etnobojanku sa motivima njihove narodne nošnje. I prilikom predstavljanja smo imali dvije izložbe, jedna je bila vani fotografije kako se pravi nošnja, a druga je bila upravo ovo ruvo u čije se ime nalazi u imenu bojanke, a znači svu ovu opremu i dekor u kojima su naše bake, u principu i stariji rodbina, odrastali, jer prikazuje baš uređenje ove ženske sobe kako je nekad izgledala. Etnosoba postala je nakon izložbe dio stalnog postava centra. Ajde curo pokaži svoje ruvo, naziv je jedne sasvim neobične bojanke. Kad se promišlja o pojmu baštine, mi koji smo ajde nešto stariji već imamo nekakve smjernice i osjećaje i iskustva kojim znamo šta to podrazumijeva i da to nosi u stvari naš identitet i našu osobnost. E sad, kako se to razvija, a nego kroz život i od malih nogu. Dakle, ideja mi je bilo prvo, kako sam sa Viduševcem napravila prvu, njihova nošnja je izrazito bila bogata onim rožama i cvijećem i bila je vezena. I meni je jednostavno ta nošnja bila zanimljiva, evo, ko malom djetetu da saznam kako se koji dio zove. I kad sam primijetila te papire, njihove gdje su iscrtani ti svi crteži, mi je došla ideja da sa svaki dio nošnje napravimo po jedan list i evo, taj skup tih listova je dao bojanku. Istovremeno je sačuvana i baština kako kroz bojanku, tako i kroz digitalizaciju papirnatih predložaka s uzorcima. I ja se nadam da dok svih 13 bojanki ne bude gotovo, da nećemo prestati sa radom na ovaj način, jer doista naša mjesta i naši ljudi to zaslužuju. Plan je naime predstaviti bojanke s motivima narodnih nošnji svih 13 kulturno-umjetničkih društava koja su se predstavila na 51. međunarodnoj smotri folklora u Zagrebu 2018. a koja je tematski bila posvećena Banovini i Pounju. Posebno mjesto u centru zauzima i numizmatika. Novčić smo napravili nakon što smo osvijestili važnost bitke kod Gvozdanskog koja se dogodila 1578. godine i koje smo 2018. obilježavali 440. obljetnicu. Znači, gore u utvrdi u starom gradu Gvozdansko su plemići Zrinski koji su ovdje živjeli i gdje se u ostalom rodio i narodni junak Nikola Zrinski IV u ovoj folklornijoj izvedbi poznati kao Nikola Šubić Zrinski. U principu njegov otac je osnovao kovnicu, od kralja je dobio povlastice i dozvole da rade vlastitu valutu i oni su se sa rudama iz naših Trgovske i Zrinske gore kovnicom
olova i srebra, izrađivali novce kojima su naoružavali i našu i austrougarsku vojsku i time se branili od osmanlijskih napada koji su obilježili ovo područje u 15. i 16. stoljeću. I sad smo kao suvenir napravili repliku njihovog novca, ovdje je znači glava Nikole III. Zrinskog, ovdje je njihov obiteljski grb. Novčić smo dobili u suradnji sa Arheološkim muzejom u Zagrebu, spakirali smo ga u ovako jednu malu kožnu torbicu kao one vrećice na pasu što su vojnici nosili i uz Novčić dolazi prigodni papirić sa par informacija o samim Zrinskima, o Banovini, o centru i o tome što suvenir predstavlja. Već na samom ulazu u prostorije interpretacijskog centra Baštine Banovine kroz još jedan projekt uspješno su spojene tradicija i suvremenost. S jedne strane banka sjemena starih sorti, povrća i voća, a s druge suvremeni infostup. Kroz interpretaciju naše baštine, naravno, baziramo se na povijesnim događanjima koje volimo, cijenimo i štujemo, ali pratimo i moderne nekakve korake i tehnologije koje nam u principu i omogućavaju da tu baštinu iznesemo možda na neke druge načine od onih možda suhoparnijih tipa kad evo uzmete nešto i jednostavno čitate. Ovako na neke interaktivne načine također osvjetljavamo našu baštinu, a pritom se i zabavljamo. Infostup jedno je od mjesta u centru gdje je zabava sigurna. Jer odigrati se na infostupu može i memo igra na 8 razina. Gdje uparujete parove i time osvajate bodove i završavate razinu. A sada možda će biti zanimljivo i spomenuti da naša memori igrica nije kaj god, već je sastavljena od predmeta zavičajne zbirke obitelji Bešlić, koje je interpretacijski centar u suradnji sa konzervatorskim odjelom Ministarstva kulture u Sisku zaštitilo kao privatnu zbirku keramike i registriralo je u Ministarstvo registar kulturnih dobara Republike Hrvatske. Na infostupu kroz memo igru predstavljeno je 108 predmeta iz zavičajne zbirke Bešlić, čiju je digitalizaciju financiralo Ministarstvo kulture. Sve su to više nego dovoljni razlozi zbog kojih ovaj jedinstveni centar koji uspješno čuva tradiciju, ali ju i spaja sa suvremenošću, vrijedi posjetiti. Još jedan izlet ekspres priveli smo kraju. Podsjećam vas kako nam svoje ideje, prijedloge i priče možete pisati na našu e-mail adresu izlet.ekspres@mreza.tv. A pratite nas i na našem YouTube kanalu. Nove zanimljive priče donosimo vam i sljedeći tjedan, a do tad uživajte u ostatku tjedna. Lijep pozdrav!